Subota goide, panda se poide, dragi prijatelj, subota proide. Nakon iznimno uspješnog događaja održanog u kolovozu, kada su posjetitelji svih dijelova Hrvatske imali priliku promatrati suze Svetog Lovre s najviše točke Zagreba, Ojvevog tornja Sljeme, taj će toranj ponovno postati središte nezaboravnog astronomskog iskustva. Ovaj puta sutra, 22. rujna, s početkom u 20 sati, posjetitelje očekuje novo fascinantno predavanje i jedinstveno promatranje noćnog neba, koje će i ovaj puta predvoditi renomirani hrvatski astronom i popularizator znanosti gospodin Ante Radonić. A mi smo više o svemu doznali u jednom razgovoru koji smo vodili još jučer, jer nažalost sugovornik se nije mogao danas uživo uključiti u naš program, pa smo dakle više o svemu doznali od Ivana Markovića, zaduženog za odnose s javnošću. Gdje bi ja pošao subotom? Dobar dan Ivane, dobrodošli. Evo, zadnji put smo se čuli u lipnju u ovoj našoj emisiji Kam da se pojede, tada se stornja sokolarilo, preko ljeta su se gledale suze Svetog Lovre, sad evo najavljujemo noćno gledanje neba i predavanje gospodina Radonića. Dakle, toranj nam radi punom parom. Kako ste zadovoljni svim događanjima i naravno posjećenošću? Evo, pozdrav vama i vašim slušateljima, prvo da vas pozdravim. Evo, naravno, toranj gore radi punom parom, kao što ste rekli, dakle, radi svakodnevno, a naravno trudimo se našim posjetiteljima dati neke, naravno, posebne evente. Vrlo bitno za naglasiti, u stvari, zašto uopće razgovaramo, je gospodin Ante Radonić, koji smo, evo, kažem, imali smo u kolovozu jedan event zajedno, gdje smo gledali zajedno suze Svetog Lovre nakon predavanja, što je bilo baš iznimno posjećeno. Ljudi su bili oduševljeni i do dugo, dugo u noću na našem otvorenom Vidikovcu na 1141 metar su gledali gore suze Svetog Lovre, imali su, sigurno bi se mogao reći, najviši pogled na to. Tako da su živali nakon toga. A i najbolje tumačenje svega. Tako je, tako je. Najbolje tumačenje. I onda smo, nakon toga smo u suradnji sa gospodinom Ante Radonićom, zajedno se složili da ćemo napraviti ovu nedjelju jedno predavanje Jesmo li sami? Dakle, to u stvari tema tog predavanja je intrigantno, to pitanje Jesmo li sami? Tema koja uvijek ono pobuđuje znatiželju i nadahnjuje istraživače diljem svijeta. Tako da sam cijeli, kako se zove, event će krenut, što ćemo promatrati zalazak sunca koji je predviđen u 18.53. Nakon toga će biti predavanje gospodina Ante Radonića i nakon toga moćemo promatrati nešto, evo, minutu prije 9 navečer ćemo moći gledati izlazak mjeseca, tako da će biti svega, evo, nadamo se vedrom nebu totalno, da ćemo moći potpuno uživati u tome i naravno veselimo se svim činjenicama. Imate li već neke preciznije prognoze vremenske, hoće li stvarno nebo biti vedro ili kako nam se piše? Da, sve prognoze kažu da će biti vedro nebo cijeli vikend, tako da bit će pomalo hladnjikava, tako da preporučujemo da se ljudi malo bolje obuku, ali što se tiče samog neba, trenutno se prognoze da će biti vedro, tako da to je dobra vijest. Sad je vrijeme za ono slojevito oblačenje, u više slojeva, tako da se prigodno možeš obući i svući. Kad ste već spomenuli gospodina Radonića, onda i rekli ste da mu ovo zapravo nije prvo gostovanje na tornju, bio je dakle ljetos, privukao je i on osobno ogroman broj posjetitelja, a kako mu se sviđa ta lokacija, kako on komentira toranj? Pa evo, stvarno, dakle, mi u suradnji sa gospodinom Ante Radonićem imamo stvarno odličnu i komunikaciju, suradnju i tako dalje. Ovo je neki tek početak koji ćemo raditi stvarno, evo, mnogobrojne stvari na temelju praćenja svih društvenih aktivnosti i tako dalje. Stvarno očekujemo veliku posjećenost u nedjelju. I Ante je vrlo uzbuđen, svaki dan se čujemo, dogovaramo se i tako dalje. Tako da, evo, sa samom lokacijom kao i svaki posjetitelj, evo, Ante je stvarno oduševljen, tako da vjerujemo da ćemo uspješno dalje surađivati na nekim ostalim eventima kad nam se nešto posebno dešava na nebu. Na nebu, tako je. A nisu neke ratne aktivnosti, nego prirodne, ajmo ih tako nazvati. Da se vratimo još malo našem tornju, rekli ste naravno da su ovi svi događaji bili itekako posjećani. Kako je kada nema događanja? Jesu li Zagrepčani i njihovi gosti prihvatili toranj kao neko novo, uvjetno rečeno, turističko odredište, tim više što je tu sad i žičara koja je za Zagrepčane besplatna?
Tako je, apsolutno, dakle dolaze nam i Zagrepčani, okolica Zagreba i naravno turisti i tako dalje, evo stvarno su ljudi prepoznali kod te neki poseban doživljaj što i je, naravno preko ljeta isto, dakle ljudi su se gore došli osvježiti, jer uvijek je gore par stupnjeva je hladnije nego u samom centru grada, tako da samo ljeto uvijek dobro bilo posjećeno, ali evo kako mi volimo reći, stvarno bilo kiša, oblaci, sunce ili vjetar ili bilo što drugo, uvijek je stvarno poseban pogled od gore, jer to je, kažem, evo neki unikatno iskustvo koje se rijetko gdje može doživjeti. Tako da ljudi su nas prihvatili, svaki dan dolaze, vikendom naravno uvijek bude frekventnije, dolazi i obitelj, planinari, pješke, biciklom, žičarom, autom, stvarno dolaze sa svim prijevoznim sredstvima, odnosno načinima. Tako da evo, stvarno su nas ljudi prihvatili i mi pokušavamo davati iz dana u dan sve, ne samo nove evente, nego novi sadržaj da bude to sve super za njih. Da ima još dodatni razlog za popeti se na vrh gore. Naravno, bilo bi idealno kada bi svi mogli dopješačiti do gore i vratiti se, ali naravno to nije uvijek moguće i nisu svi baš u takvoj snazi i energiji. Zato je tu naša žičara. Rekli smo da je ona besplatna za Zagrepčane, za ove ostale nije, ali nije niti nešto preskupa. Kako je njeno radno vrijeme? Hoće li se baš na ove događaje u nedjelju moći doći i otići žičarom ili samo doći? Znači žičara radi normalnim radnim vremenom kako i radi, dakle možeš se doći sa bus linijom, možeš doći naravno s autom gdje ima i parkinga i tako dalje, sve te informacije možete potražiti na našim društvenim mrežama gdje mi aktivno ljude obavijestimo na koje sve načine mogu doći, tako da, ali sama žičara radi po svom redovnom. Da, mislim do 19 sati ovako negdje otprilike njezin vozni red. A recite Ivana, treba li neka rezervacija posebna, treba li se negdje najaviti za ovo događanje i predavanja ili jednostavno treba doći? Ne treba rezervacija, imamo neke veće skupine koje smo rezervirali čisto da kak se zove, to sve lakše organiziramo, ali što se tiče samog dolaskog pojedinaca u parovima ili u grupama do 5 ljudi, slobodno samo se dođe, javi se na našu dole recepciju i ide se prema vrhu. Biće adekvatno zbrinuti. Dobro. I sad evo za kraj ovog našeg razgovora i ove najave, kakvi su planovi i znate li već, imate li već nešto u pripremi sada za jesen? Pa evo kažem, dakle već smo u velikim pripremama za sami advent gdje stvarno želimo gore napraviti spektakularnu lokaciju, da bude pravi advent na mjestu koje je stvarno i zimski prilagođeno totalno. Naravno uz to radili smo i nedavno i trash party subotom u podnožju naših tornja i tako dalje. Biće tu noviteta, dakle bit će neka planinarska druženja, neke stand-up komedije i tako dalje. Tako da, bićemo evo, na vrijeme kažem, obaviješteni, jel tako? Tako je, najbolje odlično. Da ljudi prate naše mreže, pa ćemo da mi sve sve će tamo saznati. Sljeme 360. Tako je. Ivane, hvala vam puno za danas. Naravno, mi ćemo pozvati još posebno sve da dođu na Sljeme u nedjelju 22. Zapravo već od 18:30 negdje, jer od 18:53 se prati zalazak sunca, prema tome da dođu malo ranije, tako, da se narihtaju. Mi smo otvoreni cijeli dan, tako da slobodno nek dođu. Tako je, a samo predavanje će biti negdje oko 20 sati je predviđeno. Tako je, od 20 sati, da. Hvala vam puno, neka sve prođe kako treba, a naravno za to je najbitnije, neka nebo bude vedro i puno zvijezda i puno publike. Hvala vam puno. Ja, hvala vama, svako dobro, čujemo se. Lijep pozdrav. Doviđenja, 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 dženja. Ti bi ja pošao subotom.